Kako ste mogli vidjeti, jučer je Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje donijelo odluku o novom ovom drugom ovogodišnjem usklađivanju mirovina, s time da aktualna vrijednost mirovina sada iznosi 11,77 eura, odnosno da je sukladno odluci sve mirovine bit će uvećane, odnosno usklađene za 8,42%. Rezultat je to naravno zakonskog okvira, ali želim ovu odluku, mada su svi već iskomentirali da je riječ o najvećoj stopi usklađenja od 1999. staviti u kontekst da smo mi u 2023. godini donijeli čitav niz izmjena zakonskih propisa kojim smo unaprijedili položaj hrvatskih umirovljenih od 1.1. izmjenama zakona o mirovinskom osiguranju. Sve obiteljske mirovine povećane su za dodatnih 10%, sve one najniže mirovine povećane su za dodatnih 3%, omogućeno je novo pravo isplate dijela obiteljske mirovine u zonu osobno, čime smo dodatno osnažili umirovljenike čiji su partneri preminuli, a ukoliko je povoljnije pravo, mogu računati i na 27% obiteljske mirovine uz njihovu osobnu mirovinu. Jednako tako, ukinuli smo dodatni doprinos za zdravstveno osiguranje. Kada tome dodate da smo također ukinuli, odnosno s 1.7. prepolovili iznos kriznog nameta s 10 na 5%, a da od 1.1.2024. u potpunosti, dakle, ukidamo onaj krizni namet za mirovine po posebnim propisima, čime smo dodatno unaprijedili i materijalni status više od 96.000 korisnika tih mirovina. Dakle, sve to ide u kontekstu, naravno, ovog usklađivanja koje nije toliko rekordno zbog inflacije i porasta cijena, nego upravo suprotno, dakle zbog porasta prosječne plaće u Hrvatskoj. Samim time, dakle, ukoliko uzmete u obzir odluku, dakle, stopa promjene prosječne bruto plaće, prvo polugodište 23. odluku, molim? 10,7, tako je. A, dakle, stopa promjene indeksa potrošačkih cijena u istom razdoblju 3,1%. Prema tome, ova indeksacija mirovina, dakle, jest toliko povoljna što je rezultat povećanja prosječne plaće, a ne porasta cijena.